U vremenu sinoć, očito nakon budnih reakcija javnosti, došlo je do obrata, pa sada ministar Aladrović odjednom kaže da oni nemaju takvu namjeru, da nemaju ništa s njim. Iako je prvi poticaj za tu priču se dao iščitati iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Što bi bio sindikalni porez, kako kolokvijalno nazivamo tu moguće uvođenje obaveznog plaćanja sindikata za sve radnike? Pa to je podrivanje same ideje, same biti sindikata i sindikalizma. U povijesti radničkog pokreta sindikati nastaju, dakle, kao dragovoljna udruženja radnika, svjesni da tom vrstom organizacije i zajedničke borbe se mogu izboriti za svoja prava. A sada bi se državnom političkom odlukom pokušalo nametnuti to davanje kao obvezno. Možemo se pitati kako rade ti sindikati koji ne mogu uvjeriti većinu radnika na koje se referiraju da plaćaju članarinu, nego se to mora činiti silom. Očito se u ovom slučaju koji nije uspio, barem za sada, radilo je jednu vrstu predizborne mrkve koju vladajući su nudili sindikalnim čelnicima, očito kako bi im dali neku uslugu sada pred lokalnim. Osobno sam bio vrlo začuđen kada se vodila žustra javna rasprava oko našeg prijedloga zakona kojim se pitaju obvezne članarine za Hrvatsku gospodarsku komoru, gdje u takvim komorama članstvo je dragovoljno od Slovenije do Estonije, imaju 10 puta manje zaposlenih i rade puno bolje. U jednom javnom sučeljavanju je najžustrije branio Hrvatsku gospodarsku komoru čelnik sindikata Ilija Ribić. Bilo mi je nejasno otkud takva žustrina, zašto bi on bio čuvar i branitelj prepariranog medvjeda Nadana Vidoševića, međutim ovo sve što se događalo kasnije pokazuje da mi imamo jedan vrlo čvrst oligarhijski splet u kojem je uz i vladajuće i dio medija upleteno i sindikalno vojstvo koje postupa po faraonskom principu, pa mi imamo ljude koji su na čelu sindikata po 30 godina. A možda i to razlog, ta nemogućnost da dođu mlađi, da se ima nekakva konkurencija u tom čelništu, da se to vojstvo provjetrava, razlog zašto sve manje radnika uplaćuje za sindikat. Ali stvar se ne rješava tako što se uvodi obavezno plaćanje članarine, što je ispravno nazvano sindikalnim porezom. I u kojem djeca neće na vjerski blagdan slušati kroz prozor kako će ih neko. Isto tako, to je zemlja u kojoj ratni zločinci i oni koji su dizali bunu protiv Hrvatske države neće imati mauzoleje i ploče u kojima će se oni slaviti kao herojite i takve borbe. U civiliziranim zemljama svatko ima pravo da dostoje grobi na svoje ime na grobu, ali grobi se ne mogu koristiti za veličanje zločinačkih ideologija, propalih pokušaja rušenja države. No ono što je začuđujući i pomalo bizarno u cijeloj toj priči je da je gospodin Milorad Pupovac, koji je i kao predstavnik srpske manjine s pravom bio najglasniji osudi tog incidenta i kao problem istaknuo to što policija nije odmah djelovala, zašto nije otišao korak dalje? Dakle, ja bih pozvao gospodina Pupovca da pokrene u Saboru inicijativu za smjenu ministra policije Božinovića. U tome će imati našu potporu i naših 8 potpisa odmah danas. Ako to ne učini, s pravom se sve ovo što govori može smatrati licemjernim prenemaganjem. Događaju se još neke goruće stvari. Danas pratili ste, pretpostavljam, i obraćanje u mnogo čemu začudnog ministra Marića, ali o tome će više moj kolega Zvonimir Troskot.